Ćao, ja sam Leila i ispričat ću vam kako sam ja postala developer. Zakoračila sam u svijet programiranja tako što sam upisala kurs C++ za početnike u Academy 387. Jako sam zahvalna čitavom timu Academy 387 na brojnim kursevima koji nam nude, a i odličnim predavačima koji ih vode. Nastavila sam razvijati IT vještine i primjenjivati steknuta znanja, pa sam kreirala ovu. StemFun je mobilna aplikacija koju sam osmislila i kreirala sa svojim timom. Sad smo dospjeli na 4. mjesto u trendingu na Google Play Store u kategoriji edukativne igrice. Preporučujem svim mladima da downloaduju moju aplikaciju i da nauče nešto novo o STEM. I da upišu kurseve za djecu i tinejdžere u Academy 387.